Evo nas u još jednom video druženju. Sad ćemo pokušati riješiti ovaj problem koji imamo sa ovom stranicom. Pogledajte sada kad se pokušamo scrollati, odnosno vidjeti sadržaj na dnu stranice. Kako idemo prema dolje, nestaje nam slajder, nestaje nam ni ovaj izbornik, što nije zgodno. Bilo bi dobro ako bismo mogli ovo nekako fiksirati, da ostane nepomično, a da se ovo sklanja i dolazi negdje ispod ovoga slajdera i menija. To ćemo znači riješiti. Ali prije nego što to riješimo, još samo jedna mala napomena vezano za slike. Vi ste vidjeli na prošlom video uratku kako smo mi ovu veliku sliku smanjili tako da širina slike bude jednaka širini kolumne. A kako ćemo kada je slika manja? Možemo li tada povećati sliku na širinu kolumne? Nekakav elegantan potez kao što smo malo prije imali kojim smo u veliku sliku smanjili na širinu kolumne, to nećemo imati sada. Možemo jedino ručno povećati veličinu slike. To ćemo raditi na sljedeći način. Znači, pokušat ćemo povećati nešto malo veličinu ove slike. Nađemo to u kodu gdje nam je ova slika. Evo je, to je ova slika, to je ta slika. I sada ćemo promijeniti njenu veličinu. To možemo raditi na sljedeći način. Možemo na klasičan način kao što smo radili lani, znači kad smo učili svojstva. A to možemo na sljedeći način. Da ukucamo riječ style. I sad ovdje navodimo koja su to svojstva vezana za ovu sliku. I kažemo širina slike jeste, na primjer, pa stavimo 400 piksela. Vidite kako se slika povećala. Možda je puno 400, ali recimo neka bude 350. 350 piksela, ok, možda i to puno. Evo, nek bude tako. Evo, ovako najbolje. Malo smo povećali sliku. Ok. Isto smo tako mogli staviti svojstvo visina. Visina neka bude 300 piksela. Evo ga. I na ovaj način mi smo ručno promijenili sve to i idemo sad vidjeti koji je efekt. Ako pogledamo, ovo je stanje bilo prije promjene te veličine. Ako osvježimo stranicu, bit će uzete u obzir ove unesene promjene. Mi smo spremili mi to uopće. Da, vidi se promjene. Sad na prvi pogled se nisu ni primijetile. Vidi se da je ova slika za nijansu nešto šira nego ova ovdje. Da smo uzeli veću širinu, onda bi to bilo jasno vidljivije. Ali evo, možemo to promijeniti čisto da bude vidljivije. Umjesto 250 stavit ćemo 290. I sad ćemo to spremiti. Evo vidite. Širina ove slike je veća nego ove dolje slike. Na takav način možemo ručno promijeniti. Dobro, ako slučajno poželite, na primjer, promijeniti boju pozadine. Boja pozadine ovdje svugdje je bijela. To možete uraditi u tijelu naše stranice. A gdje je tijelo? Ovdje. To radimo na isti način kao što smo radili lani. Pa i na isti način kao ovdje style kažemo i idemo klasično. BG
Da vidimo. Imamo background. I sad imamo color picker i odaberemo kako će nam biti pozadina. A recimo ta. Ok, i na taj način mi smo stavili pozadinu svugdje. Evo ga. A sad se vratimo ovome našem problemu. Kada želimo znači da ovaj sadržaj, kultura i sve naniže se podvlači ispod ovo dvoje. Znači ovo dvoje trebali bismo nekako držati skupa. Postoji jedna naredba fixed at top koja nam postavlja nešto što mi želimo na sami vrh. Ako bismo mi ovaj karusel, slider, postavili na vrh, onda samo trebamo nadopuniti klasu fixed, imamo prema dnu, a sad ćemo na vrh. Ali pogledajmo sada, to neće biti ono baš što želimo. Hoće biti ovo stalno na vrhu, to je istina, ali nestao nam je meni. Jednostavno se naš meni podvukao ispod ovoga slajdera. Mi bismo nekako trebali prikazati jedno i drugo i učiniti ih nepomičnim. Pa to ćemo uraditi na sljedeći način. Ovo ćemo izbrisati. Vidjeli smo da nismo dobili što smo željeli, nego ćemo naš slajder i navigacijsku traku staviti unutar zajedničkog diva. Evo ga. I samo ćemo sada ovaj div završni odavde izrezati i staviti ga poslije navigacijske trake. Evo vidimo, završava navigacijska traka ovdje i ovdje ćemo samo staviti div. Sada smo mi uokvirili slajder i navigacijsku traku unutar zajedničkog diva i sada ćemo tome divu staviti svojstva, odnosno to ključno svojstvo fixed at top. Znači da nam fiksira na vrh. I sada će se to držati skupa. Pogledajmo. Evo ga, drži se skupa. Ok, samo imamo još jedan mali problem, što nam je dio ove slike podvučen u startu prema gore, ispod slajdera i navigacijskog menija. Znači, ovo bismo trebali ovo tijelo ovdje, počev od onoga taga H1 gdje nam piše kultura, spustiti naniže. I to ćemo uraditi na jedan jednostavan način. Tako što ćemo reći u tijelu naše stranice, gdje smo već postavili background na neku boju, dodat ćemo još jedno novo svojstvo, padding. Ali pazite, padding. Što imamo padding? To je prostor između sadržaja i granice bordure. Ali imamo padding i onda bi to svojstvo bilo postavljeno sa svih strana. Ali ovdje imamo to svojstvo na dnu, s lijeve strane, sa desne strane i na vrhu. I mi ćemo reći da nam je to padding bottom, padding top i rećemo neka je, na primjer, 450 piksela, da vidimo da li smo i što smo dobili. Ok, sada je cilj ovom naredbom bio da ovo 450 piksela spustimo prema dolje i možda nam tad bude u redu, da vidimo da li smo mi to dobili. Pa evo vidimo ovdje malo gdje nam piše kultura, ne vidimo baš do kraja, skoro da smo pogodili, znači trebali smo još malo niže spustiti, sad vam je ovo čisto pogađanje. Znači 450 je malo, možda probajte 500. I sada ćemo vidjeti je li to to. U svakom slučaju bit će nešto bolje. Evo ga.
kultura nam je vidljiva i sada mi cijeli ovi sadržaj podvlačimo ispod ovoga menija, a kad vidimo on nam normalno funkcionira sve i to je to. Evo, otprilike to bi bilo ono što je vama potrebno da biste vi uspješno napravili nekakav website.